Buongiorno a tutti, evo ja se zahvaljujem na pitanju. Mi smo itekako svjesni mogućih problema koje bi grad Pula imala obzirom na ove klimatske promjene i ono što se dešava na našem moru. Upravo stoga je i Lučka uprava Pula, koja doduše nije direktno u ingerenciji grada Pule, ali gospodari tim pomorskim područjem, pripremila projekte, ishodovala potrebite dozvole kako bi se u projekt sanacije moglo ići. Međutim, kad govorimo o sanaciji lukobrana, reći ću da je to jedan od rijetkih objekata koja još niti Austro-Ugarska monarhija nije bila dovršila do kraja. Kad o tome govorimo, onda moramo biti svjesni da jedan takav infrastrukturni projekt naprosto prevazilazi mogućnosti proračuna samog grada Pule. Dakle, sami ste rekli da se radi o procijenjenoj vrijednosti negdje oko 11 milijuna eura, dakle govorimo o vrlo visokim financijskim sredstvima. No, uvijek svega da bi se to izgradilo. Ali Europa ima jedno uređeno pravilo postupanja. Da biste vi mogli kao zemlja aplicirati prema državnim fondovima, Europska unija zahtijeva da država, članica, ima razrađene prioritete i mjere koje su onda u skladu sa europskim direktivama. Nakon toga te mjere i direktive sa državne razine moraju isto tako biti usklađene na županijskoj razini. I nakon toga te mjere sa županijske razine moraju biti usklađene na gradskoj razini. Dakle, vi ne možete tu neke stvari preskakati. I to jeste problem naše države. Što mi već jesmo članica Unije, što svake godine uplaćujemo u proračun Europske unije vrlo visoka financijska sredstva, a što ne povlačimo dovoljno obzirom na naš stupanj razvijenosti. Dakle, mi kao država članica imamo puno veće šanse povlačiti sredstava dok ne dosegnemo ovu prosječnu razinu razvijenosti Europske unije. I tu jeste naš problem, a za to su potrebni i strateški dokumenti. Zato sam ja unaprijed nekoliko godina insistirao prema gradskoj upravi da se maksimalna pažnja usredotoči na izradu strateških dokumenata, jer znam da bez tih strateških dokumenata vi jednostavno ne možete pristupati fondovima. Dakle, Europa zahtijeva da vi vrlo dobro znate koji su vaši strateški ciljevi, koji su vaši prioriteti, da se naprosto sredstva ne rasipaju bez glavice. Mi nemamo u našem gradu 100 takvih projekata, imamo ih nekoliko koji su nam značajni. U mjesnim odborima koji je dio tog cijelokupnog paketa kojem ćemo aplicirati prema EU, dogovoreno je bilo da građani mogu slati svoje zahtjeve, primjedbe za mogućnost priključenja na kanalizacijsku mrežu. Naravno, radi se prije svega o naseljima koje su u okolici grada Pule i do danas je pristiglo nekih 30-ak zahtjeva koji su svi obrađeni, a ide na način da se prvo uvidi u našem GIS sustavu gdje se nalazi postojeća trasa, onda se izlazi na teren da se utvrdi. Zahvaljujem na ovim pitanjima, jer u principu velika većina naših sugrađana, što god se dešava na području grada Pule, misli da grad s time upravlja. A ova pitanja u principu nikakvu direktnu ingerenciju nad njima grad Pula apsolutno nema. I drago mi je zato što ste postavili to pitanje, jer često puta se i krivi gradska uprava zašto to toliko traje, zašto to nije prije gotovo, a da gradska uprava s time, nažalost, kažem još jednom nažalost, nema nikakve veze. Dakle, vi ste točno rekli, što se tiče velikog kružnog toka u Šijani, tamo je investitor bio najprije Hrvatske ceste, dakle državna tvrtka, a ovaj dio koji se odnosi na izgradnju retencija, kako to područje ne bi plavilo, uslijed velikih padalina, investitori su Hrvatske vode, dakle još jedna državna agencija. I ja ću reći jasno po ove govornice, sreća da su oni. Sreća da su oni, jer nisam siguran da bi mi uspjeli pronaći toliko velika financijska sredstva u našem proračunu, gradskome, za izgraditi sam kružni tok i danas, pokušati riješiti pitanje plavljenja. Podsjetit ću, imali smo tematsku sjednicu oko bazena i puno smo razmatrali što za gradski proračun znači 40 ili 50 milijuna kuna, a ove dvije investicije su negdje oko 60. Dakle, izgradnja velikog kružnog toka i, izgradnja sustava protiv plavljenja.
Dakle, vidite o kako velikim financijama se radi. E sad, obzirom o novcima, dakle vi kad idete u nekako javno nadmetanje,